Bog, svima lijepo vas je vidjeti u tolikom broju. Imam jednu posebnu obavijest za sve hugoljupce na samom početku naše emisije, a to je... U ponedjeljak nas gledajte u 18:35 na drugom programu. Dakle, 18:35 na drugom programu kreće Hugo od ponedjeljka. Ići ćemo tako sve do ljeta. A ovu emisiju počet ćemo još tako da naravno, kao i uvijek, pogledamo današnju super nagradu. Alpina Kro predstavlja vam najnovije jednoredne rolerice Speedbull s provjerenim svjetskim performansama. Iskušajte rolerice za lijepoga vremena na najneobičnijim mjestima i uvjerite se u kvalitetu trajnih gumenih kotača i izvanrednih ležajeva. Oni koji vole juriti mogu povećati brzinu kretanja postavljanjem kotača većeg promjera. Alpina Kro daruje današnjim natjecateljima rolerice Speedbull. Sretno! A na ove rolerice Speedbull mislit će i naš Duje koji ima 13 i dolazi nam iz Slatina. To vam se nalazi na otoku Čiovo. To je jedan mali otok pored Splita. Jesam sve dobro rekla, Duje? Jesam, odlično. Jesi dobro? Evo, ja te pozdravljam, nisam ti ni bok rekla. Tvoji navijači se javljaju, čujem. Moraš slušati. Tako je. Međutim, Duje, prije svega morat ćeš malo stišati televizor da ne bi bilo problema. Naš se Duje, kao i svi njegovi vršnjaci, naravno bavi nogometom. Međutim, pored toga bavi se još jednim vrlo važnim hobijem, a to je uzgoj životinja. Mene, Duje, zanima koje su to životinje koje ti uzgajaš doma? Pse i mačke. Pse i mačke. Kako se slažu tvoji psi i mačke doma? Dobro. Dobro, a da vidimo kako ćeš se ti složiti sa jednim od naših brojeva. Da li ćeš možda izabrati neki složen broj za super nagradu? Vidjet ćemo sada. Broj 1 do 4. Broj 3. Broj 3. Dobio si igru Avion, našu staru, dobru, poznatu igru. Treba ti za one role koje si vidio više od 800 bodova, za manje od 800 bodova nakon pozdrava ovih Hugova rukica ovdje ti maše, Duje. Za manje od 800 bodova nagrada je ova. Koliko je puta malim ili velikim đacima zatrebalo nešto od školskog pribora? Nabavite sve, nabavite najbolje. Karbon vam nudi tempere, vodene boje, voštane i uljne pastele, voštane i obične krede u boji, Glinamol tuš u boji, ljepilo Karbofix u dozi, tubite akvarel gvaš. U ovom krugu Karbon ti daruje veliki poklon paket, pribor za bolje kreativne dosege. Duje, znaš koji su brojevi u igri Avion? Ne znam. Ne znaš. Brojevi 4 i 6, kojim ideš lijevo ili desno. Sa brojem 0 gledaš zemljovid ili pokrećeš motore. Vidjet ćemo sada. Hugo, te čekam. Dakle, nemojmo odveć mudro sloviti. Idemo brzo zrakom ploviti. Sve nam ispriča da vidim broj za motor 0. Dobro sam rekla. Hvali zrak, drže kraja! Krenimo, Duje. Navijači, bodrite Dujeta, ne znam kako to kaže, Dujota, zlatna vreća, 100 bodova. Naš Duje vrluda između oblaka, skuplja plave balone, pa mu je to donijelo još 50 bodova, 150, dakle, vjetar je dobar, ne nosi ga previše lijevo-desno, još jedna vreća, 200 bodova. Duje, možda možeš nulom pogledati gdje smo mi to u zraku. Idemo li dobro prema vrhu ili ne, međutim Duje voli avanturu. Idemo dobro, samo možda malo šestitom da se usmjerimo bliže vrhu. Tako je, Duje, šestitom pa smo sada bliže. Joj, dobro, pokupili smo i ovu vreću. Navijači ne mogu vjerovati kako naš Duje vozi. Duje ima sva 3 života. Da. 400 bodova, ovo je nevjerojatno. Duje, gdje smo mi to? Tako je, još samo malo ravno. Evo jo! Bez greške, Duje! Ti si pravi as, to je za nas smak! Čestitam, bodova si kupio. 400. Plus 200, treba nam 800. O, i zlatna vreća. To je sve skupa. 650 bodova. Znači, jedna vreća, jedno uže samo ti je dobro i to ono koje donosi 200 bodova.